Međutim, ko će ispraviti i ko će skupirati te ljude ako dođe do sudskih procesa, što je vrlo moguće i što bi u uređenoj državi trebalo doći. A plus toga, opravdan je model, upitan je model kako on misli vratiti ta sredstva. Prema tome, ja mislim da sa ovih svojih jučer 7 najavljenih točaka, među kojima je ta opet prijetnja građanima, da će on povećati kazne, a već je dokazano da su te kazne protuzakonite. Jer to što vi ne koristite plavu vrećicu, ne može vas nitko kazniti, jer je sama ta plava vrećica nezakonita i nije u skladu sa zakonom. Prema tome, ono što stalno radi, da uz to što laže i obmanjuje, da ujedno i prijeti. Međutim, ni od tih njegovih 7 točaka koje on najavio sutra, jučer neće biti ništa. Niti će on izgraditi boksove, niti će izgraditi podzemne spremnike, niti će kupiti kamione. A ja ga pitam, gdje su ti kamioni? Ako se donedavno u gradu Zagrebu komunalni otpad odvozio 3 puta, pa onda do 1. studenog prošle godine 2 puta, do 1. listopada prošle godine 2 puta, pa gdje su ti kamioni? Pa kamioni su u Čistoći, samo ih on ne održava. Znači, ne treba on kupovati ni novu opremu, ni kamione, nego je treba održavati ono što je zateklo. I također, taj treći detalj koji je se događa u gradskoj Čistoći slično kao u Zrinjevcu. Znate da je Zrinjevac od 800 zaposlenika napustilo negdje oko 250. Zbog, i to otišli su inženjeri i operativni radnici. U Čistoći, čini mi se od 2000, da je otišlo isto negdje blizu, negdje oko 230 zaposlenika u proteklih godinu dana. Znači, oni se odnose, znači postavljaju nekompetentne šefove s kojima ljudi ne žele raditi. I odlaze iz tih gradskih poduzeća, tako da je on, osim organizacijski, osim tehnički, on je kadrovski devastirao Zagrebačku Čistoću i sasvim sigurno, kad budemo razgovarali i o drugoj godišnjici takozvanog Tomaševićevog novog modela, već potvrdit ćemo da svih ovih 7 točaka koje on je jučer najavio da će doživjeti fijasko i da od toga neće biti ništa. I ja sad zato opet pozivam Tomislava Tomaševića da u cijelosti odustane od tog svog novog modela i da se ispriča Zagrepčanima za sav onaj nered koji je napravio u proteklih godinu dana kad je u pitanju zbrinjavanja otpada, da žurno riješi problem bio otpada na Jakuševcu koji nastruje i tamo drži 1000 tona protuzakonito. Evo, hvala vam.